ministrice, evo zadovoljstvo da vas je ponovno vidjeti ovdje u Sisačko-moslovačkoj županiji, vi ste naš česti gost, sa novom. Da, i meni je drago ovdje uvijek biti. Nadam se da barem skromno doprinosimo opravdanim očekivanjima poljoprivrednika ovog kraja. Najprije da ćemo pomoć u obnovi, a zatim isto tako da ćemo potaknuti dalji razvoj i ostvarivanje njihovih težnji o kojima dugo pričamo. Danas smo uručili 22 ugovora, odnosno ovdje direktno nešto manje, no 22 odluke su danas donesene na području Sisačko-moslavačke županije. Uglavnom je riječ o obnovi potresom razorenih gospodarstava. Međutim, nismo se zadržali samo na tome, nego smo dodijelili i neke ugovore koji se odnose na preuzimanje poljoprivrednih gospodarstava od strane mladih, na podupiranje mladih, inicijativa u poljoprivredi na razvoj manjih gospodarstava. I dva veća projekta iz mjere 4 koji se odnose na trajne nasade i na stočarstvo. Zaraz 1 milijuna kuna. Kako idu vrijednosti po ovim, rekli ste, dakle, jedan dio je za obnovu, to je oko 150 tisuća, tako neće, 160 tisuća kuna, onda imamo za mlade poljoprivrednike i ovu mjeru ovoga, znači, kako idu? Znači, za 4 ugovora iz mjere 6, mladi poljoprivrednici, vrijednosti je otprilike milijun kuna potpore, za ova dva veća ugovora iz mjere 4, iz najveće investicijske mjere programa ruralnog razvoja, vrijednost je 4 milijuna kuna, a preostali iznos se odnosi na obnovu proizvodnog i poljoprivrednog potencijala, takozvanu mjeru 5 programa ruralnog razvoja. Kad govorimo o njoj, treba reći da smo mi otvorili 3 natječaja, posebno za potresom pogođeno područje, da smo na prva dva natječaja ugovorili 102 projekata u vrijednosti nešto veće od 26 milijuna kuna, a da smo na ovom posljednjem trećem primili značajno veći i broj i iznos zahtjeva, što nas raduje. Proces teče neometano. Do sad smo iz tog trećeg natječaja ugovorili putem trećeg natječaja ugovorili 33 projekta. Evo danas.